DJ Andrologic definitivno je jedan od najpoznatijih zadarskih DJ-a, ali bismo mogli reći kako je ovaj DJ i na početku svoje karijere. Iako nas za DJ pultom zagrijava već više od 10 godina, izgleda kako su ambicije ovog mladog umjetnika veće od samoga rada. Stoga se Andrej u posljednje vrijeme počeo baviti produciranjem. Gledajući u njegovu stvaralačku prošlost, od Andrologica se može očekivati puno toga. Andrologic je projekt koji traje već 12 godina, koji se u startu bazirao na DJingu, znači na puno dobre zabave, zbivanja, kontakata sa puno dragih ljudi. Dešavanja dosta lijepih mjesta, klubova po cijeloj Hrvatskoj i van Hrvatske, naravno. Pravim imenom Andrej Božić, no mnogima u glazbenom svijetu poznat samo kao DJ Andrologic, za sebe kaže da je strastveni ljubitelj glazbe, posebice ona elektronskog smjera, koji je i dio njegovoga rada. Pa pretežno preferiram tech house stil, nešto onako deep house-a, dobroga i house samo po sebi. Svoj interes za elektronsku glazbu pokazao još od malih nogu, te počeo pratiti zbivanja na elektronskoj sceni. A sa svojih 17 godina započeo je s radom na elektronskoj glazbi. To je počelo u stvari od malih nogu, gdje sam ja uvijek htio biti dio toga i već onda preferirao elektronsku glazbu i cijeli taj stil i znači sam taj zvuk. Krenulo je praktički iz jednog lokala u Zadru, Kult, gdje me znači šef lokala sam po sebi prepoznao i čuo moj zvuk i moj rad već onda i od, znači, od tog vikenda nisam praktički stao 11 godina da sviram vikendom. Sve te godine ispunjene su mnoštvom dobrih događaja, druženja i kvalitetnim elektronskim zvucima. A danas u producentskim vodama očekujemo još mnogo više toga. Mislim da je producentski svijet nešto drugačiji svijet samoj glazbi, jako znači temelj je najvažniji, a to je imati sluha i ostvariti ono što hoćeš, što želiš imati u stvari, a to je pjesma. Preko prvih gramofonskih ploča do usavršavanja tehnike i rada kao DJ, Andrologic počinje razvijati svoj specifičan stil koji se i danas osjeća u njegovim radovima. Pa poanta je da praktički od osobe do osobe treba biti svoj i voliti definitivno glazbu iz dubokih osjećaja i iz nikakvih drugih stvari. Znači uživati maksimalno, jer glazba je tu da uživamo na taj dubinski način i kroz osjećaje. Tako da samo biti svoj i uživati glazbu kroz ljubav definitivno. Na svakog umjetnika je djelovao neki uzor, a Andrej izdvaja sljedeće velikane elektronske scene. Laurent Garnier, koji dosta ostaje utjecaj na mene, znači sa svojim radom i sa svojom produkcijom i sa svojom, znači, ličnošću kao što je. I mogu izdvojiti još Sven Veta iz Njemačke, koji je u stvari ujedinio i jedan od začetnika elektronske glazbe u svijetu. Ovaj strastveni ljubitelj elektronske glazbe ovaj je vikend izdao single pod imenom Nightbird i to pod etiketom Endix Records, na kojem radi kolega Sergej, koji je ujedno i voditelj same izdavačke kuće. 10 godina si bio DJ, a sad kad se uvatio producentske palice, sad će to nekako ići i brže, Ivan osjeća. A? Mislim da će ići brže, ali znači i kvalitetnije u svoj toj priči. Nakon 10 godina dobrog rada i stvarno dosta dešavanja, mislim da ovo je jedna velika prekretnica u tome svemu i sada idemo naprijed i moramo napredovati maksimalno, puno više rada, puno više svega. Na promociji Noćne ptice u klubu Maraskino došli su svi ljubitelji elektronske glazbe, a Andrej ih je zaista obradovao svojim radom. Tog istog dana Nightbird je objavljen na mnogim glazbenim distribucijskim servisima diljem svijeta. Radi se o jednoj onako mistično dubokoj stvari, osjećajnoj stvari. Praktički sam svoje unutarnje osjećaje i sve ono što mislim i osjećam prema glazbi stavio u tu pjesmu. Znači, ta pjesma je u stvari najava za samog projekta, produkcijskog, znači, rada i sami prikaz rada u budućnosti na svom tom produkcijskom polju.
poslije same promocije singla Nightbird krećemo, već smo i krenuli u radove na albumu koji bi trebao po ovome svemu sudeći izaći, znači cijeli biti izdan na prije ljeta, znači početkom ljeta. Na njemu bi trebalo biti 17 pjesama i znači to će biti moj prvijenac album, znači prvi album i definitivno moj identitet u krajnosti, znači u cijelosti od početka do kraja mene i mojih osjećaja kroz glazbu. Hoćemo još, neka pusti još jednom. Odlično, odlično, svaka čast Andreju i drago nam je svima zbog njega. Tako da svaka čast, samo nas treba nastaviti tako. Je, super, super, stvarno dobra stvar i odličan početak. Super! Super, super. Osjećajna, vidi se da radi za nas osjećajima i melodična, puna ritma. I super, jednostavno rečeno, super.